Koji je razlog zašto se niko nije javio za šefa USKOK-a? Pa kao što sam rekao, zato što je to mjesto, mjesto gdje ste pod stalnim pritiscima, gdje vam prijete s jedne strane kriminalne organizacije, a s druge strane ono što je još gore, vi ste pod političkim pritiscima vladajućih struktura. A oporbe? Ne bih rekao oporbe. Znači... Medija? Medija, ali s pravom. Ako netko ne radi svoj posao kako treba. Žalostno je da je 80% afera u ovoj državi izašla u javnost jer su mediji o tome izvještavali, a ne pravosudna tijela koja se trebala s tim baviti. Tek nakon toga se pravosudna tijela od USKOK-a, DORH-a aktiviraju nakon što nešto izađe u medijski prostor. E to je još jedanput poraz pravosuđa, a zašto se niko nije htio javiti, kao što sam rekao, nitko ne želi staviti svoju glavu na panj. Znači, jučerašnjim, ajmo reći, tim načinom gdje se nitko nije javio, još jedan put je pravna država kapitulirala u odnosu na korupciju. I to se ne može dogoditi u ostalim zapadnoevropskim zemljama, ali očigledno je u Hrvatskoj sve moguće, mi smo država velikih mogućnosti.